Tradicionalno mjesec studeni na Mostarskom sveučilištu rezerviran je za konferenciju PR Media Sports Days. Kao i proteklih godina, kroz nekoliko dana praktičar će promišljati o određenoj temi, a ovogodišnji fokus stavlja se na ulogu umjetne inteligencije u odnosima s javnošću. Shvatili smo nužnost dubinskog ispitivanja trendova i samih istraživanja u ovom području, jer smatramo da je umjetna inteligencija nešto što neminovno utječe na razvoj svih struka, prije svega i kreativnih industrija. Suprotno nekom uvriježenom mišljenju da će umjetna inteligencija prije svega, kolokvijalno rečeno, zakačiti automatizirane poslove, pokazalo se upravo suprotno. Umjetna inteligencija danas ima jako velik utjecaj ne samo na naš svakodnevni život, nego na industriju odnosa s javnošću, medija, naravno i sporta. Program konferencije izrazito je bogat i obuhvaća više od 30 izlaganja podijeljenih u 5 sekcija, odnosi s javnošću, mediji, sport i studentska, a ove godine uvedena je i sekcija poster. Koncept poster prezentacije kaže li tako, svi sudionici koji budu tu tada u tom trenutku moći će sa izlagačima raspraviti malo rezultatima, pitati ih malo više o tome ili tako što su radili, kakvi su rezultati istraživanja, na kraju krajeva porazgovarati njima utjecaj umjetne inteligencije na ove sektore. Posebno važan trenutak konferencije bit će predstavljanje posebnog izdanja časopisa koji je posvećen 100. obljetnici od objave knjige Kristaliziranje javnog mišljenja, autora Edvarda Bernaysa. Studij odnosa s javnošću, koji je jedan od organizatora, već čitave godine radi, ajmo reći, neke manifestacije koje obilježavaju tu povijesnu činjenicu. Ove godine imamo naš tematski broj i on će biti predstavljen na marginama konferencije. Osim njega imamo ovu komponentu koja kaže edukacijski dio. Tu ćemo imati predstavljanje knjiga koje su vezane za umjetnu inteligenciju, kao i samu radionicu koja kaže primjena alata umjetnih inteligencija u odnosima s javnošću. Konferencija će se održati od 8. do 10. studenog na sveučilišnoj televiziji, a kao i proteklih godina bit će dostupna i online preko službenih stranica konferencije.